Dragi gledatelji, dobrodošli u novu Goransku kroniku. Nakon iznimno toplog vremena, ovu nedjelju snijeg je opet zabijelio Gorski kotar i najavio povratak skijanja i ostalih zimskih sportova. Prva vijest i centralni događaj proteklog tjedna bila je svakako naša novogodišnja tombola, čija je prodaja završila 13.1. Svečano javno izvlačenje biti će u utorak 15.1. u Radničkom domu u Delnicama, a u samo izvlačenje nastupiti će specijalni gosti, a to su mješovita vokalna skupina Aurora iz Delnica, mješoviti pjevački zbor Montenegrina iz Rijeke, u solo pjevače Davora Grgurića, Luciju Rajnović, Sanelu Kudru, Robertu Jambrešić, Dalibora Vidakovića i ostale. Glavne nagrade su, da podsjetimo, bile 7-dnevni smještaj za 2 osobe u hotelu Breza u Ravnoj Gori, za po 4 osobe u apartmanima Juričić u Liču, Wolf u Tršću, te za 6 osoba u kući Štimac Lokve. Zahvaljujemo svim sponzorima koji su u želji da nam pomognu u razvoju dali svoj doprinos i osigurali nam lijepe nagrade, a isto tako najljepše zahvaljujemo svima koji su otkupili tombolu. Sama tombola je bila zamišljena kao svojevrsni mali test za Gorane i ljubitelje Gorskog kotara, na kojemu su na terenu trebali pokazati koliko žele svoju vlastitu televiziju i da li se našoj udruzi isplati i dalje davati vrijeme i novac za nju. Ubrzo ćemo objaviti rezultate ovog malog testa i što je naša udruga odlučila vezano za buduću egzistenciju Goranske televizije. Za početak nove kronike zajedno pogledajmo u koje će to lijepe objekte dobitnici glavnih nagrada otputovati i gdje će uživati.
Zalesinji je u petak iz Strašnica iskočila osovina jedne od vučnih lokomotiva. Na sreću nije bilo žrtava, ali je nakratko ovaj incident prekinuo promet željeznicom na relaciji Zagreb-Delnice. Promet je ponovno omogućen čim je druga lokomotiva koja je došla iz Rijeke odvukla oštećenu na remont. Na Vrbovskoj poljani iznad Begovog razdolja svaki vikend održavaju se prvenstva u skijaškom trčanju. Vrbovska poljana radi svoje nadmorske visine i posebne mikrolokacije ima cijelo vrijeme snježni pokrivač, čak i kada su sve druge staze potpuno bez snijega. Od nove godine svaku subotu i nedjelju će se na Vrbovskoj poljani oko 5 km iznad Begovog razdolja održavati prvenstva u skijaškom trčanju. Domaćini su protekli vikend bili skijaški klub Polet iz Krada, a prvenstvo koje se održalo ovu subotu bilo je u organizaciji kluba Goranin iz Delnica. Danas je bilo utrka za hrvatski pokal, jedna od utrka za hrvatski pokal 2 i sutra je utrka za hrvatski pokal 3 i otvoreno prvenstvo Primorsko-goranske županije u skijaškom trčanju. U raznim kategorijama sudjelovali su brojni trkači iz Primorsko-goranske, ali i drugih županija. Skijaški klubovi na području Gorskog kotara rade jako intenzivno i okupljaju sve veći broj mladih. Predispoziciju ima svako ko dođe trenirati normalno, ali sada talent je samo onaj ko dođe do naslova svjetskog prvaka, to vam je ona sekunda dvije, a svi ostali su perspektivni, imaju predispozicije, ali talentiran bi bio recimo Jako Fak, vidi se šta radi i kako je napravio, znači to je jedan talenat jer razlika između perspektive i talenta je velika. Vrbovska poljana je radi visoke nadmorske visine do ovog vikenda bila jedina zasnježena staza u Gorskom kotaru, a na ostalim stazama snijega nije bilo već 15 dana. U pravilu sad nije to neka velika nadmorska visina, ali možda recimo da smo nešto više, možda bi imali više snježnih dana godišnje i tako. Imamo utjecaj mora, tako, pa nam dosta taj jugo poremeti planove, tu snijeg, pol metra snijega skine u jednom danu, isto tako ko što ga može napadati. Centar Vrbovska poljana u ovakvom stanju kakvom je trenutno i uz još neke manje preinake garantira opstanak nordijskog skijanja i biatlona na području Gorskog kotara. Evo, uvjeti su danas bili idealni. Staza je u jako dobrom stanju. Mi smo kao organizatori se jučer potrudili, stazu smo perfektno pripremili i nitko od nijednog danas od 153 natjecatelja koliko ih je nastupilo iz svih hrvatskih klubova nije imao niti jednu primjedbu na stazu. Staza je bila zaleđena, izuzetno brza, tako da se nadam da će i za sutra će ostati. Trenutno se poljana intenzivno priprema za europsko prvenstvo šumara u nordijskom skijanju koje će se održati od 17. do 24. veljače 2013. godine. Mi smo sad u sklopu priprema za 45. europsko prvenstvo šumara koje će se za po prilici mjesec dana održati na ovim prostorima Gorskog kotara i konkretno natjecanje na samoj Vrbovskoj poljani. Ovaj objekat, odnosno ovaj centar Vrbovsku poljanu dodatno uredili i sad se opet kao i godinama unaprijed pokazuje kvaliteta ove mini lokacije Vrbovske poljane na kojoj snijega ima i danas, unatoč tome što već na području Gorskog kotara sigurno 15-20 dana nema nigdje ni mrvice snijega. Bez proizvodnje snijega gotovo je nemoguće baviti se sa zimskim sportovima, pa brojna europska skijališta bez obzira na visoku nadmorsku visinu i količinu snijega svejedno zasnježuju svoje staze. Ubrzo će se, nadamo se, naći netko tko će uložiti i u taj segment razvoja Gorskog kotara i iskoristiti njegov ogroman potencijal.
Lokvama je od nove godine nažalost zatvoren poznati muzej žaba, kojemu je izgleda financijski izdatak prelaska na fiskalne blagajne bio pretežak zalogaj. Kao grom iz vedra neba odjeknula je vijest da je do danjeg zatvoren poznati muzej žaba u Lokvama. Nažalost, u ovom trenutku vlasnici muzeja nisu bili u mogućnosti dati izjavu pred našim kamerama, ali neslužbeno doznajemo da je izostala financijska podrška od svih subjekata od kojih su tražili pomoć. Muzej žaba je jedna od top destinacija ne samo u Lokvama, već u cijelom Gorskom kotaru i već niz godina uveseljava djecu i izletnike iz cijele Hrvatske. Može biti od one zelene jestive žabe. A ovo može biti od one tamo smeće. Od smećišnosti, tako je. I ja bih rekla da je ovo od malog žutog mukača. Fiskalne blagajne koje su po novom zakonu vlasnici dužni imati izgleda da su u ovom trenutku bile kap koja je prelila čašu i stavila lanac između muzeja i turista koje je put u potrazi za rijetkim sadržajima u Gorskom kotaru doveo u Lokve. Pa više manje imamo kontakt sa svima i kontaktiramo s ugostiteljima. Mi smo u stvari kao jedna servis služba za informacije, a u vezi fiskalizacije ove godine imali smo seminar koji smo zajedno sa Poreznom upravom organizirali da se pobliže objasni šta nas čeka od 1.1. znači ugostitelje i veća poduzeća koja su u obvezi fiskalizacije. Mislim da direktno fiskalizacija, sama provedba toga ovog nije utjecala da bi sad neko odlučio zatvoriti. Vjerojatno je to bio sigurno period možda nekog lošijeg poslovanja i u periodu unazad. Konkretnih informacija ne znam da je u vezi fiskalizacije zatvorio neko, ali ako se to i desilo, ako imate informaciju za muzej žaba, možda su samo prolongirali neko vrijeme dok se ne poslože i dok ne počnu funkcionirati, da li imaju u svojem sklopu ugostiteljski objekat pa su bili obveznici od 1.1. otvoriti, to možda se samo prolongira kroz mjesec, dva ili tako. Kod nas to sve funkcionira, radi. Možda imamo na području cijelog HOK-a i POK-a i Obrtničke komore u Gorskom kotaru možda neke zamjerke zato što kod ugostitelja nije jako i detaljno objašnjena stopa 10% i 25%, tu dolazi do nekih nejasnoća koje bi se mogle različito tretirati. Udruga ljubitelja lokvarskih starina svaki tjedan do Uskrsa održavati će subotom u osnovnoj školi u Lokvama radionice kojima će pokušati članove udruge educirati znanjem o tradicionalnim lokvarskim obrtima i zanatima. Udruga ljubitelja lokvarskih starina je do travnja 2013. godine organizirala svaku subotu edukacije za svoje članove o starinskim zanatima i tradicijskim obrtima kako bi ih očuvala od zaborava. U 8. radionici tradicijskog lokvarskog ručnog rada pokušat ćemo tkat krpene tepihe. Za to smo pripremile starinski tkalački stan, popravile, opremile, pripremile stare krpe, našle si učitelja koji će nas učiti i ovu subotu, a tako svaku subotu do Uskrsa u školi ćemo pokušati tkat tepihe. Radit ćemo starinske platnene šlape, zidne krpe kuharice koje su bile u kuhinji i zidne krpe koje su bile u kamari. Sastajemo se sad 3 mjeseca do Uskrsa, radimo tradicijski ručni rad. Starinske ručnike, firungice, ukrasne jastučiće i za suvenirnicu izvorni lokvarski suvenir na platnu i tako ćemo onda raditi na promidžbi Lokava. Smo ove godine nacrtali si mitološka bića pa ćemo ih izrađivati na vrećicama za raštvo. To je skup ljekovitog bilja. Na platnenim vrećicama jedne godine nam je bio i projekt Reci ne plastičnim vrećicama, pa smo izrađivali od platna. Žene su čak smislile podložak, na podlošku nacrtati to mitološko biće, izvesti tako da bude malo interesantnije. Stvarno žene imaju puno ideja, dosta nas je i onda svaka nešto kaže i to se prihvati i super nam je. U sklopu edukacija postavlja se i pravi tkalački stan. Prva radionica nam je bila šlape. Smo izrađivali i one su nam pokazivale kako su to njihove mame i bake radile.
i one su nas učile. A sad je ovo, skupljamo ove različite predloške i po njima radimo. Druga radionica su bile kuharice, one zidne krpe koje su se stavljale iznad šparheta i to smo sami znali izraditi. Malo smo bodove gledali po nekim knjigama, po internetu i tako. Ove godine ćemo tkati. Učit ćemo se tkati, dolaze muž i žena iz Ravne Gore da nam to sve pokažu. Danas nam je bila kao prva radionica na matanje konca. Onda ćemo pokušati to sve zapisati, kako se šta zove, za šta koji dio služi i pokušat ćemo napraviti i priručnik za tkat, a mislimo povodom 40 godina vrtića izdati i slikovnicu sa mitološkim bićima. Sve što radimo, a ovo je projekat izrade tradicijskog lokarskog ručnog rada, mora imati predložak s kraja 19. ili početka 20. stoljeća. Ništa što nema predložak se ne radi i ništa se ne radi što nije izvorno lokarsko. Predstavili smo lokarski kalendar s prognozom vremena na temelju starinske lokarske meteorologije koju priznaje i struka, jer zato što su naši stari bili mudri, učili iz iskustva, napravili su i kalendar i znaju napraviti i mikroprognozu. Mlada pjevačica Sanela Kudra iz Liča u produkciji TV Gorski Kotar snimila je ovaj tjedan video materijal za svoj novi video spot. Uradak je trenutno u montaži i ubrzo je najavljena promocija. Skladba se zove Srebrna prašina. Ovih dana u Gorskom Kotaru mogli ste primijetiti da je u tijeku snimanje video spota za mladu goransku pjevačicu Sanelu Kudra. Sanela, koja je rodom iz Liča, već određeni period u glazbenom studiju snima skladbe i polako nalazi svoje mjesto na hrvatskom estradnom nebu. Sa učenjem pjevanja sam počela prije 6 godina, znači u Rijeci Narodno učilište Rijeka, a sa snimanje spota 2009. u Zagrebu, to je bilo za hit ljeta, znači Euroton Records kod Željka Miloša. Ja i jesam iz Liča i s tim se i ponosim što jesam i baš mi je drago da sam u svom kraju snimila znači, kadrove u spotu. Njena skladba Brod ispred grebena već je polučila i zavidan uspjeh. Pjesma je prošla dosta dobro, čak je bila vodeća na nekim nezavisnim TV postajama. Ovaj video spot radi se u produkciji TV Gorski Kotar i uskoro će biti predstavljen javnosti. Srebrna prašina, ona je snimljena, znači lokacija Lič, Ličko polje, čak i prostor etnografska u Liču. Tim putem bih zahvalila i Draženu Starčeviću što nam je omogućio prostor. I lokacija Delnice, dosta je jaka i čvrsta pjesma i dosta se već vidim što se tiče u Gorskom Kotaru ljudima i šire, dosta se ljudima svidjela. Po toj čvrstini, znači po tom pjesma je i osjećajna. U Gorskom Kotaru, nažalost, ne postoji puno pjevača koji snimaju skladbe i videospotove. Bilo je nuđenja i novaca i šta ja znam, i tukli su se i plakanja i tih emocija i sjećanja svega, ali sve u svemu jako lijepo. Ljubav se ne može niti kupiti, ljubav se može samo osjetiti. I to se jednom u životu, ja mislim, osjeti. Mladež HDZ-a općine Lokve 19.1. organizira veliki humanitarni koncert za pomoć teško oboljelom lokvarcu Nenadu Miheličiću. Koncert će početi u 19 sati, a biti će održan u Domu kulture u Lokvama. OPM Koncept organizira edukaciju o fotonaponskim sustavima koja će se održati 15.1. sa početkom u 17 sati. Sljedeću subotu 19.1. čeka nas nova utrka za hrvatski pokal u skijaškom trčanju koja bi se trebala održati na Sljemenu. Sve naravno ovisi o snježnim uvjetima. Utrka počinje ujutro u 10 sati. I za kraj još jednom vas pozivamo u Radnički dom u Delnicama 15.1. na javno izvlačenje naše tombole s početkom u 18 sati.
Što se tiče vremena, cijeli tjedan nas očekuju snježne oborine sa sve nižim temperaturama, koje će se u subotu spuštati i do -12 stupnjeva Celzijusa. Ovo je bilo sve u večerašnjoj kronici, vidimo se sljedeći tjedan. Za one koji ne žive u Gorskom kotaru, a redovno prate našu kroniku, šaljemo poziv na goranska skijališta, sanjkališta ili pak posjetite Olimpijsko delničko klizalište. Ugodan pozdrav iz video studija televizije Gorski kotar, zametenim u snijegu.